Solin je protiv susjeda iz Dugopolja prekinuo niz od 6 utakmica bez pobjede. Do 3 važna boda, momčad koji je ovog tjedna od Ivana Matića preuzeo pomoćnik Duje Tokić, došla je rezultatom 2:1. Po prigodama, naročito onima iz prvog poluvremena, domaći su mogli do uvjerljivije pobjede. Dugopolje uspjeli izjednačiti, ali mladi Luka Mamić donio je pobjedu Solinu. Utakmica otvorena prigodom Dugopolja u 4. minuti. Čubelić je gurnuo loptu za Maganjića, ispred kojeg istrčava vratar Kargotić i odbija loptu. Prihvaća je Brnić, pokušava iz mrtvog kuta, ali ne može prevariti vratara Solina. Sve nakon toga pripalo je domaćima. U 11. minuti Jurić iz slobodnog udarca šalje loptu vrlo blizu vratnice. 2 minute kasnije, isti igrač pokušava iz daljine, snažno udarena lopta odlazi preko grede. Bolji Solinjani dolaze do vodstva u 21. minuti. Bila je to dobra akcija po desnoj strani. Relota za Jurića, koji mu vraća loptu, a desni bek Plavih, ubacuje na prvu vratnicu gdje Ivan Durdov skreće loptu u mrežu. Nastavili su Solinjani napadati. U 24. minuti Vodanovićev odličan udarac i još bolje brani Silić. Slijedile su tri velike prigode za strijelca prvog gola Durdova. U 32. minuti ga je pronašao Jurić. Napadač Solina šalje loptu u samu vratnicu. Potom ga u 34. minuti upošljava Kušeta. Udarac u bliži kut brani Silić. Na koncu, u 39. minuti, Durdov vuče loptu od sredine terena. Sam ide prema vratima, ali kapetan gostiju čita njegovu namjeru. Mogao je Solin bez problema imati više od jednog gola prednosti nakon prvih 45 minuta. Bili su znatno bolji od susjeda iz Dugopolja, koje je spašavao kapetan Silić. U drugom poluvremenu se igralo dosta opreznije. Tek smo u 63. minuti vidjeli prigodu gostiju kada je Mornar poslao dugu loptu za Javorčića, koji pogađa vanjski dio mreže. Solin je čuvao zasluženo vodstvo do 76. minute kada je Dugopolje došlo do izjednačenja. Nakon duge akcije na udarcu je bio Kovačević. Nije to učinio najbolje, ali je lopta došla do mladog Ivana Čubelića koji iz blizine trese mrežu. Zanimljivo, mladi Hajdukov igrač na posudbi u Dugopolju živi tek 100 metara od igrališta uz Jadro, najbliže od svih igrača na terenu. Jasno da se nakon gola gostiju velika nervoza uvukla u redove Solina, ali na njihovu sreću brzo su vratili prednost. Jurić je poslao odličnu loptu za Mamića koji je izbjegao zaleće da je precizno pogodio suprotni kut za konačnih 2:1. Do kraja utakmice domaći su mogli povećati prednost preko Darića u prvoj minuti sudačke nadoknade, udarac je neprecizan. A onda za kraj još malo drame pred vratima Solina. U zadnjim sekundama Brnić je probio stranu i ubacio na prvu vratnicu. Lopta se od Kargotića i Kuliša odbila u golaut. Prvo da čestitam Dugopolju na fair korektnoj borbi, a druga stvar čestitam bi igračima svojim što su dali zadnji atom snage, što su se, ma jednostavno mogao bi reći da mi je lako biti trener kad ima 11 mađioničara na terenu, uvijek iz neke situacije nešto izvuku. Znači, apsolutno smo izdominirali prvo poluvrijeme, što ste rekli, imali smo možda i otići na 3 razlike, međutim to je nogomet i ne damo, primimo ga, ali smo se odmah brzo i poslije primljenog gola vratili, znači nije nam se desilo da smo pali, vratili smo se, zabili smo gol za 2:1 i na kraju smo uspjeli sačuvati to vodstvo. Derbi uvijek ima susjedski, pogotovo svoje nekakve draži, ali jednostavno prvo poluvrijeme smo bili neprepoznatljivi, bili smo u liniji razvučene, nismo mogli nikako uspostaviti kontrolu tog drugog balona, da nešto povežemo. Čak što sam rekao, mogu se na poluvrijeme od svega tog prvog poluvremena najbolji je bio rezultat. Realno, vratar Silić i sreća, odnosno nepreciznost njihovih napadača nisu koštali veće razlike. Međutim, drugo smo se malo stabilizirali, malo je to počelo bolje izgledati, dali goli, onako kad se lomila utakmica, nismo uspjeli zadržati stabilnost, da ih učinimo dodatno nervoznim, da preuzmemo utakmicu skroz u svoje ruke, nego nas je taj drugi gol, ajmo reći, presjeka. Poslije to više bilo odugovlačenje vremena, nabijanje na hor ruk, tako da, ali u svakom slučaju čestitke momčadi Solina na zašto ne pobjedi.